Kandidat za predsjednika HDZ-a Andrej Plenković u Vukovaru okupljenim članovima stranke poručio kako mu je namjera u što kraćem roku vratiti vjerodostojnost i snagu HDZ-u. Potpisan ugovor o izgradnji studentskog paviljona u sveučilišnom kampusu u Osijeku vrijedan blizu 175 milijuna kuna. Domu Sveta Ana u Vinkovcima iz Fonda za energetsku učinkovitost donirali 21 računalo. Hrvat iz Kanade donirao 100.000 kuna za obnovu vukovarskog vodotornja. Poštovani gledatelji Dnevnika Vinkovačke televizije, dobra vam večer. Kandidat za predsjednika HDZ-a Andrej Plenković u Vukovaru se susreo sa stranačkim kolegama kako bi ih upoznao sa svojim izbornim programom pod nazivom HDZ središnja snaga razvoja Hrvatske, koji u svojih 10 točaka daje ključne smjernice na kojima će se temeljiti predizborni program stranke, a kojemu je glavni cilj dosljednom i vjerodostojnom politikom HDZ-a vratiti povjerenje biračima. Plenković je jedini kandidat za predsjednika HDZ-a, svoju je kandidaturu sa 36.989 potpisa predao središnjem izbornom povjerenstvu HDZ-a, a izbori za predsjednika stranke održat će se 17. srpnja. Srdačan doček brojnih HDZ-ovaca u Vukovaru bio je na neki način i jasna poruka Andreju Plenkoviću, kandidatu za predsjednika stranke. Očekivanja su velika. S obzirom da je to političar europskog kova, da će okrenuti znači cjelokupnu situaciju unutar stranke prema Europi, pogotovo sa naglaskom na gospodarstvo, što nam je u ovom trenutku jako bitno u državi, s obzirom da sami znamo da je gospodarstvo poljuljano, znači da podignemo taj dio, da podignemo bolji život standard i zaustavimo odlazak mladih iz naše lijepe naše. Ja ću uvijek sa posebnim i afinitetom i brigom pristupiti svemu što ima veze sa Vukovarom, sa Vukovarsko-srijemskom županijom i u suradnji sa županom, s kojim imam odličnu suradnju od zajedničkih projekata na Dunavskoj strategiji, na integraciji svega onoga što županija radi u prekograničnoj suradnji, europskom kontekstu, boljem prometnom povezivanju. Ali i stvaranju uvjeta za poduzetnike, stavljanje u fokus hrvatskog sela i šumarstva. Suradnju koja je do sada ostvarena u novim okolnostima, Plenković drži da se može samo nadograditi, a od njega u HDZ-u mogu očekivati snagu i vjerodostojnost. To je ono što u ovom trenutku nama najbitnije i to očekuju naši članovi, to čujem diljem Hrvatske, a ovo je sada 13. županijska organizacija koju se predstavljam i želim da svi zajedno povratimo i povjerenje birača. Ovo su izvanredne okolnosti. Recimo da je ova situacija na jesen priprema svojevrsnog jesenskog roka u studentskom žargonu. I zato želim, kaže Plenković, s novim programom, novom platformom, kvalitetnim ljudima, zdravim spojem iskustva i mladosti nacionalne razine, s ljudima koji uživaju ugled u županijskim sredinama, ostvariti izvrstan rezultat. A siguran sam da će rezultat u 5. izbornoj jedinici, koja je tradicionalno uz 9. izbornu jedinicu uvijek najjača u smislu potpore HDZ-u, ovaj rezultat biti naravno na toj crti i možda iznad svih očekivanja. A tko će imati mjesta u koaliciji s HDZ-om? U ovom trenutku Plenković nema mandat za pregovore s partnerima. Formirana je radna skupina koju je formiralo predsjedništvo. Kolege vode dijalog sa našim aktualnim partnerima, ali i sa nekim drugim strankama. Mi ćemo na razini predsjedništva stranke i drugih tijela odluku o eventualnim predizbornim koalicijama donositi nakon 18. srpnja. Naša su vrata otvorena, ali pod uvjetom da je to i programska podudarnost i svjetonazorska bliskost. To su oni elementi na kojima ćemo inzistirati. Potpisan je ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava za projekt izgradnja zgrade, infrastrukture i okolišta studentskog paviljona u sveučilišnom kampusu u Osijeku. Ugovor vrijedan oko 174 milijuna kuna bespovratnih sredstava potpisali su ministar regionalnog razvoja i fondova Europske unije Tomislav Tolušić i rektor Osječkog sveučilišta Željko Turkalj. Novi studentski paviljon imat će 796 kreveta, te će se tako brojka studentskih smještajnih kapaciteta u Osijeku udvostručiti. Najveći studentski problem u Osijeku, problem stanovanja studenata, po svemu sudeći je riješen. Osječki studentski dom u sveučilišnom kampusu poprimit će novi izgled. Smještajni kapaciteti za studente rastu, ali ujedno raste i slika slavonskog obrazovanja koje pravi veliki korak naprijed. Pa ovo za sveučilište znači u ovom trenutku
poseban pomak, zapravo tako kažem, i jedan od aduta za privlačenje studenata ne samo iz Hrvatske nego i šire. Ugovor težak oko 174 milijuna kuna potpisan je između ministra regionalnog razvoja i fondova Europske unije Tomislava Tolušića i rektora Osječkog sveučilišta Željka Turkalja. Spomenutim sredstvima u potpunosti će biti financirana izgradnja zgrade studentskog paviljona u sveučilišnom kampusu u Osijeku. Sredstva su bespovratna i namijenjena su zapravo za poboljšanje studentskog standarda unutar akademske zajednice Hrvatske, a financirano dakle iz europskih fondova. Značajna je ova investicija za Slavonski studentski grad, koji broji do 20.000 studenata. Značajna je i za cijelu Slavoniju, koja odavno nije osjetila ovakvu investicijsku injekciju. Pa mislim da je prije svega lijepa priča za cijelu Osječko-baranjsku županiju i za cijelu Slavoniju. Studentski standard moramo dizati, mladi nam odlaze, ali nema razvoja niti gospodarstva bez znanosti i obrazovanja i upravo sa ovakvom pričom to dobivamo. Po najavama, studenti će tako imati priliku stanovati u zgradama najvišeg standarda. Imaće stvarno vrhunske uvjete i nema razloga da se ovaj grad i ova županija, ali i cijela Slavonija dalje ne razvijaju, pogotovo u segmentu znanosti i obrazovanja. U sklopu projekta će biti izgrađen paviljon, spojeni most sa postojećim zgradama studentskog doma, te parkirališne površine i pripadajući trg između paviljona. Radovi bi trebali započeti krajem aktualne kalendarske godine, a rok za završetak je 36 mjeseci od početka njihova izvođenja. Moderna tehnologija postala je svakodnevica i vezanih smo ruku ukoliko nam primjerice računalo otkaže. Tih problema lišeni su od danas u domu Svete Ane u Vinkovcima jer su, zahvaljujući Fondu za energetsku učinkovitost, dobili 21 računalo. Ovako složena računala su jedno uz drugo bila u predvorju doma tek na kratko, za potrebe medija. Korisnici doma s nestrpljenjem su čekali njihovo instaliranje. Hvale vrijedna donacija Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost u obliku 21 računala koje u principu će zamijeniti dosadašnja dotrajala koja se nalaze u informatičkoj učionici dječjeg doma, a koristit će ga naši korisnici. Uvijek pozdravljamo ovakve donacije. Nadamo se da će ih biti i više, možda i u nekim drugim smjerovima, ali u svakom slučaju možda poziv i drugim institucijama koje ovakva računala ili ostalo koje možda i ne znaju što bi s njima, da uvijek ima onih kojima je to potrebno. Jer primjerice, da nije donatora, kao što je fond ovdje u dječjem domu, ne bi mogli zamijeniti stara računala boljim, novijim i bržim. Ministarstvo nema toliko sredstava da bi uložilo u to, išla informatizacija cijelog sustava. Tu su nekako domovi, čini mi se, na zadnjem mjestu, obzirom da nisu javna tijela sa javnim ovlastima. Razumijem da je to potrebnije, recimo, centrima za socijalnu skrb, a mi smo više povezani računovodstveno. No, zato postoje dobročinitelji, ljudi dobre volje, koji prepoznaju ustanove u potrebi kao što je ovaj vinkovački dječji dom. Mi smo s ovim zatvorili jedno načelo kružnog gospodarstva. Dakle, nismo računala odbacili u okoliš, nego su ta računala još uvijek uporabljiva, mogu se koristiti, time ne idemo u kupnju novih računala. Ova akcija Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost tek je jedna u nizu. Zaposlenici fonda, kako se čulo na primopredaji računala, vrlo često organiziraju akcije humanitarnog karaktera, pa su tako interno prikupljali novac, igračke i razne druge potrepštine za stanovnike Gunje, za onkološki odjel klinike KBC Rebro, dječje domove u Lekeniku i Zagrebu. Treću godinu za redom uključeni su u projekt Iskustvo zlata vrijedno, u sklopu kojega na praksu primaju studente s invaliditetom. U sljedeće aktivnosti su također jedne društvene odgovornosti, socijalne osjetljivosti prema dječjim domovima, osobito mladima, oni koji trebaju i koji će se integrirati u buduće naše društvo. Inače, korisnici doma u vrijeme ove primopredaje imali su pune ruke posla. Valjalo se spakirati jer ih je čekao put u Supetar. A spremimo se sutra u naše odmaralište u Supetar, gdje u stvari stručni rad doma djeluje tamo do kraja kolovoza. A nakon što napune baterije na moru, čeka ih putovanje u Njemačku, u Neuburg, gdje njeguju prijateljsku suradnju s tamošnjim dječjim domom ovakvoga tipa.
Troškovnik projekta obnove Vukovarskog vodotornja, simbola hrvatskog zajedništva, iznosi 20 milijuna kuna. Do sad je donacijama manjih tvrtki i pojedinaca prikupljena točno četvrtina tog iznosa. Naime, oko 5000 donatora do sad je uplatilo 5 milijuna kuna, a jedan od izdašnijih je i Josip Đo Pavičić, kanadski Hrvat, koji je u ovu svrhu sa svojom obitelji donirao čak 100.000 kuna. Josip Đo Pavičić u bijeli svijet, točnije u Kanadu, otisnuo se prije 4 desetljeća. Danas uspješni poduzetnik u čijim se tvornicama, pazite dobro, proizvode mehanički dijelovi za kontrolne instrumente u avionima, čak i svemirskim letjelicama, sa svojom obitelji odlučio je donirati 100.000 kuna za obnovu Vukovarskog vodotornja. Da potaknem i one druge da budu dio toga i da to zajedno napravimo i da to ovjekovječimo. Ono što nam je Vukovar, ono što nam je Hrvatska. Ovo nije njegova prva donacija Hrvatskoj, ali je prva, ne i posljednja, napomenuje poduzetnik podrijetlom iz Like, iz Lovinca, usmjerena prema gradu heroju. Vukovarski vodotoranj iza njega je simbol hrvatske državnosti i prije svega zajedništva. Bitno je da Hrvati cijelog svijeta sudjeluju u tome. Bitno je da Hrvati svijeta su zajedno i bitno je ono što mi nemamo. Od predsjednika Tuđmana, kako je on otišao, mi nemamo toga zajedništva iseljene domovinske Hrvatske. Pavičićevom donacijom probijena je granica od 5 milijuna kuna dosad prikupljenih za obnovu vodotornja. Dosad su se u donacijama istaknule manje tvrtke i brojni pojedinci. Opet ću reći pod navodnicima, mali ljudi, evo i danas imamo gospodina Pavičića koji je došao iz Kanade i dao stvarno jednu vrlo, vrlo značajnu donaciju u iznosu 100.000 kuna i to je zapravo sama bit priče o Vukovarskom vodotornju, simbolu hrvatskog zajedništva. Za čiju je obnovu dosad novac uplatilo gotovo 5.000 donatora. Međutim, priča o prikupljanju sredstava za sanaciju vodotornja ipak se ne razvija sukladno priželjkivanom tempu i dinamici. Tu smo ostali bez vlade, bez državnih poduzeća, bez znači svih tih ključnih segmenata ministarstava koji su naprosto ta situacija koja je prisutna u Zagrebu se odražava naravno na sve pore društva pa tako i na ovaj projekt. Ali ono što moram reći, možemo i bez njih. Dodajmo na kraju još i to da će sljedećih dana, sukladno odluci skupštinara Končara, spomenuti elektroindustrijski gigant za obnovu vodotornja uplatiti 1,5 milijuna kuna. Još kratko iz Vukovara. Dva popunjena autobusa umirovljenika na jednodnevni izlet u Bizovačke toplice ispratio je vukovarski gradonačelnik Ivan Penava. Prvi je to ovo ljetni posjet vukovarskih umirovljenika Bizovačkim toplicama organiziran od strane grada Vukovara, a nastavit će se cijelo ljeto. Vukovarski umirovljenici sa 60 i više godina tako će dva puta tjedno, utorkom i četvrtkom, imati priliku tijekom ljeta besplatno posjetiti Bizovačke toplice, troškove prijevoza i ulaznice za kupanje u toplicama vukovarskim umirovljenicima podmiruje grad Vukovar, za što će se izdvojiti oko 100.000 kuna iz gradskog proračuna. Dijele vukovarske umirovljenike ne samo brojni kilometri do mora, nego i potanji novčanici, te su im ovim putem uvelike olakšani vrući ljetni dani. Svi zainteresirani, odgovarajuće starosne dobi za odlazak u Bizovačke toplice, trebaju podnijeti zahtjev u gradskoj upravi grada Vukovara. Sukladno potrebama vidim da su autobusi popunjeni do kraja, znači ukoliko bude pojačen interes otvorit ćemo i treći, pa ako treba i četvrti autobus. Naravno sve u cilju kako bi angažirali naše najstarije građane, kako bi ih izvukli iz kuća, kako bi im omogućili dodatne sadržaje u životu, druženje. Radujete li se odlasku? E da, svakako. Da. More je daleko? More je daleko, a i u svakom pogledu i u kilometrima i u kunama. I prije odjave još samo jedna obavijest iz policijske uprave Vukovarsko-Srijemske. Zbog izvođenja građevinskih radova na izgradnji stalnog graničnog prijelaza za međunarodni promet putnika i roba u cestovnom prometu Županja, obavještavaju kako će se večeras od 23 do ujutro do 6 sati promet odvijati usporeno. U navedenom razdoblju doći će do obustavljanja prometa za teretna vozila.
I poštovani gledatelji, stigli smo do kraja dnevnika. Ostanite i dalje uz program Vinkovačke televizije. Ako ste slučajno propustili našu novu emisiju Ljeto u ravnici, možete ju pogledati u reprizi od 20 sati. Hvala vam za pozornost i doviđenja.